Pričamo o boljem internetu za djecu, a što je sa sigurnijim internetom? Naime, prema riječima stručnjaka, 49.000 djece u Hrvatskoj ima teškoće mentalnog zdravlja, odnosno ima neki od mentalnih poremećaja zbog prekomjernog korištenja mobitela, ali i drugih uređaja. Tu je i opasnost od digitalne demencije. Radi se o nizu simptoma koji utječu na smanjenje kognitivne funkcije i slični su klasičnoj demenciji. Tu je i opasnost od neionizirajućeg zračenja, pri čemu smo izloženi sve većim dozama, osobito djeca. Švedski Karolinski institut priopćio nedavno kako postoje jasni znanstveni dokazi da digitalni alati ometaju, a ne poboljšavaju učenje. Pa ne čudi stoga da tamošnje ministarstvo mijenja politiku obaveznih digitalnih uređaja u predškolskim ustanovama, te u potpunosti želi prekinuti digitalno učenje za djecu mlađu od 6 godina. Te su odlučili poticati svoje učenike da koriste klasične tiskane materijale poput udžbenika. Razlog tome naime je strah od prekomjerne digitalizacije djece koja trpe pad sposobnosti u raznim vještinama, poput na primjer čitanja. Zaključno, tehnologiju treba koristiti razumno, s mjerom i ne treba pretjerivati.